Idemo dalje. Deveto pitanje, zastupnica Bruna Esih. Pitanje postavlja predsjedniku Vlade Andreju Plenkoviću. Izvolite. Poštovani gospodine predsjedniče Sabora, poštovane gospođe i gospodo ministri, poštovani ministre Kuščeviću, hvaljen Isus i Marija. I poštovani gospodine Plenkoviću, vama upućujem svoje pitanje. Dakle, gospodine Plenkoviću, 2 godine su prošle. Dakle, u ovom koalicijskom i vladajućem bučkurišu gdje je osnovna značajka bila prijevara birača. Ipak postoji nešto u čemu ste ipak uspjeli ostati dosljedni, da kažem vjerodostojni, a to je vaš stav o narodnim referendumima kao produktu neinformiranosti građana i zastrašujućoj volji većine. To podsjećam na neke vaše izjave povodom Brexita u Britaniji ili referenduma zbog Lisabonskih ugovora u Nizozemskoj i Francuskoj. Za pretpostaviti je da se ministar Kuščević samo jednako brine poput i vas s tom građanskom zastrašujućom voljom, a koja je usput, budi rečeno, upravo njega i dovela na vlast i na ovo mjesto gdje sada sjedi, za razliku od mnogih drugih ministara koji sjede ovdje ispred nas zastupnika. Dakle, po vašem naputku od te ugroze on vjerojatno samo pokušava zaštititi vašeg strateškog koalicijskog partnera, odnosno SDSS Milorada Pupovca, Vojislava Stanimirovića i Đorđa Čurčića. Međutim, gospodine Plenkoviću, volja naroda iskazana je s preko 404, odnosno 406 tisuća potpisa na zakonom predviđen način i bez obzira na vaše unutarnje demone i strahove, demokracija se ne može vječito izigravati jer onda ona, složit ćete se, zapravo to i nije. I gospodine Plenkoviću, konkretno pitanje, a s obzirom da ste vi i ministar Kuščević imali više mjeseci kako biste o tom pitanju vječali, odgovorite, dakle, konkretno, koliko nas dugo još misliti držati taocima vaše romansa sa SDSS-om, recite nam konkretan rok, kada će se prebrojati potpisi i kada ćete raspisati referendum. Hvala lijepa. Molim vas da se pripremite drugi puta bolje, pa pitanje postavite u okviru vremena. Izvolite, predsjedniče Vlade. Hvala lijepa, predsjedniče Hrvatskoga sabora. Poštovana zastupnice Esih, ja vama čestitam. Trebalo je 2 godine saborskog mandata pa da od vas čujemo prvo zastupničko pitanje. Od vaša 3 skromna pa gotovo lijena nastupa u 2 godine od kad imate povjerenje hrvatskih birača ovdje u ovom zastupničkom domu. To je vaš aki. I dobro je da vaši birači znaju, kada vam daju glas, da vi u tijelu u kojoj ste izabrani u biti nećete napraviti ništa. Ništa. Nula. Zero. Zero. Kako bi rekao vaš adjuan, kojeg vidim da voli govoriti, to je gospodin Hasanbegović, je li pobočnik ili ti dopredsjednik stranke koji je pobjegao, nema ga, evo. Sabor se ponovno sastao, a njega nema. Ima vremena za orkestrirane pitalice i emisije u posebno scenaristički pripremljenim nastupima, ali za Sabor vremena nema. Kao ni vi očito, vašom pasivnošću i aktivizmom i činjenicom, gospođo, da ste vi dobili mandat na listi HDZ-a. Mojom greškom, da budem sasvim jasan, mojom greškom i greškom Nacionalnog vijeća HDZ-a, jer su vas hvalili. Hvalili su vas iz ureda predsjednice, hvalili su vas tu neki od mojih kolega, zahvaljujući čijoj preporici ste tu došli. Ja vas tad nisam znao, da sam vas poznavao, ne bi bili na listi. I to je dobro da narod zna na koji se vi pozivate. Što se tiče referendumskih inicijativa, vidim da vi tu imate neke natruhe kao da ste iz neke druge profesije, a ne ove kojom se bavite, pa tražite meni neke interne dileme i pitalice. Ja ih nemam. Imam vrlo jednostavan okvir koji se zove zakon. Zakon koji očito nije baš najbolji, nije rađen u vrijeme ove vlade, nije ga smišljala moja vlada, zakon o referendumu, pun je praznina. Pa ga tako i oni koji skupljaju potpise mogu rastezljivo tumačiti.
Možete imati rok, a možete nakon roka što god hoćete. Ja dok su se skupljali potpisi, sukladno najboljoj praksi i mojoj internoj, ne dilemi nego uvjerenju, nisam rekao niti jednu jedinu riječ. Jednu riječ za koju me vi ili neko ko je sa željom da skuplja potpise to radio. Nijedno. Ni za, ni protiv. Tako to rade ozbiljni odgovori državnici, gospođo Mrak-Taritaš, a ne diplomati. Bez obzira što vam diplomacija donese širinu koja bi mnogima ovdje jako koristila, uključivši i gospođu Esih. Što se tiče ministra Kuščevića, vlada je donijela zaključak, ministarstvo provodi posao, povjerenstvo od 7 ljudi postoji, izbrojat će se i provjeriti svaki potpis. A vrijedit će i od onih koji možda ne budu živi, a potpisali su, kad se potpise prebroje, gospodine Sladoljev. Prema tome, ono što vi pokazujete je jedna zapanjujuća i loša za državu podrivačka poruka nepovjerenja u institucije. Nepovjerenja u institucije. Zašto to radite? Zašto mislite da bi povjerenstva, ministar Kuščević, vlada ili netko drugi išao zatim da nešto što treba prebrojati, provjeriti i verificirati, napraviti bilo što drugo osim onoga što mu zakon kaže. Zašto to mislite? Hvala vam. Mislite da se mi budimo sa tom ambicijom? Hvala, predsjedniče vlade. Vi možda da, ali hvala vam. Mi ne. Izvolite, kolegice Esih. Hvala vam lijepa. Dakle, ja sam savršeno zadovoljna vašim odgovorom, jer, gospodine Plenković, evo, nažalost, moram ustvrditi da ste doista bili prozirni. Ja sam točno znala što ćete reći. Dakle, moram vam reći, uopće me ne zanima što mislite o meni osobno, mom radu, mojoj stranci, jer da sam željela nešto o tome čuti, ostala bih u klubu Hrvatske demokratske zajednice. Dakle, ja mislim da ćete svi skupa Boga moliti uskoro da nas doista i nema, a ne samo Gordana Jandrokovića, da nam spriječe dolazak na Vinkovačke jesene kako biste mogli u miru zaplesati šokačko kolo. Dakle, ali kad već pitate, kolega Zlatko upravo odgovara novinarima na one vaše paranoje od jučer da mi stojimo iza nekakvih teških nacionalnih pokreta usmjerenih upravo protiv vas. Kolega Glasnović u Australiji i HDZ rapidno gubi potporu. Pa evo, pozvani smo mi, a ne više netko iz Hrvatske demokratske zajednice. Ukoliko mislite da je ovo smjer koji će vas odvesti prema novome mandatu, samo izvolite, evo, raspišite izbore, ja vam bacam rukavicu, budite muško, ja ću biti žensko. Dakle, molim vas malo poniznosti. I u HDZ-u niste centar svijeta i tu ste samo u prolazu. Znamo da je bilo vaših prethodnika kojima su isto čuvali leđa, a kasnije su ta leđa bila puna noževa. Dakle, ja vas, evo, osobno, poznajući vas, a i vaš nekakav, rekla bih, životni habitus, mislim da niste osoba koja je spremna za valjanje u blatu. Dakle, pripremite si padobran. A to si možete pripremiti upravo na način da poštujete napokon volju naroda, da ih napokon čujete, da raspišete taj referendum. Naravno, prethodno prebrojite glasove. Hvala vam lijepa. Kolegice Esih, ne bih inače komentirao, ali spomenuli ste mene i nekakvo zabranjivanje dolaska u Vinkovce. To sam čuo, to je jedna gnjusna laž koju je izgovorio gospodin Hasanbegović i vi ju sada ponavljate. Dakle, u svojem političkom radu služite se najobičnijim lažima. I to neću dozvoliti jer se radi o meni. To je jedna najobičnija neistina. Sram vas bilo.